A summit NATO u Briselu prati naša reporterka Marina Barukčić. Marina, kakva su očekivanja od današnjih sastanaka? NATO je do sad u posljednjih mjesec dana što god su poručivali ovdje iz Brisela, bile su poruke što ne mogu učiniti. Ne mogu zatvoriti zračni prostor iznad Ukrajine jer će se time proširiti rat na zemlje NATO saveza i treći svjetski rat. Ne mogu isto tako slati ni svoju mirovnu misiju i svoje trupe u Ukrajinu iz istog razloga. Tako da se danas očekuje da konačno iz zemlje NATO saveza kažu što to mogu učiniti. Ono što su do sad tvrde učinili je poduplali vojsku u Baltičkim zemljama uz granicu sa Ruskom federacijom i šalju novi 4 borbene skupine u Rumunjsku, Bugarsku, Mađarsku i Slovačku. Također slaće i obrambeno oružje, protuzračno, protutenkovsko, kako su rekli, benzin i municiju, ali i opremu u slučaju kemijskog ili biološkog rata. Kakva oprema, to nisu htjeli naglasiti iz taktičkih razloga, ali kažu u slučaju da doista Ruska federacija posegne za kemijskim ili biološkim naoružanjem, to će preokrenuti potpuno tijek ovoga rata, posebno zbog toga što takvo naoružanje može zaprijetiti i građanima zemalja članica NATO saveza. Naravno, od NATO članica danas se očekuje i odluka da dugoročno još više ulažu u obranu. Do sada je 2% BDP-a svake zemlje članice bilo za neke članice puno. Sada, kako znamo i na primjeru Njemačke, mnoge su zemlje spremne uložiti što više u obrambene snage. Što se tiče drugog NATO samita također ovdje u Briselu, Europsko vijeće se danas sastaje. Najvjerojatnije će se donositi novi paket sankcija Ruskoj federaciji. Pritisak koji se stvara i zbog kojeg je ovdje i Joe Biden je da se Evropska unija odrekne svoje ovisnosti o ruskom plinu. Znamo da već iz Njemačke su poručivali kako bi to mogla biti veća šteta za Evropsku uniju nego za Rusku federaciju, no izgleda da će ipak postepeno se ići u tom smjeru. Evropska unija je inače ovisna o ruskom plinu i to oko 40% i svaki dan je procjena da se Rusiji isplaćuje 800 milijuna eura samo za plin. I time se jasno i na neki način sufinancira rat u Ukrajini i veliki je pritisak da zemlje se odreknu ruskog plina. Na koji način i hoće li to biti moguće, to ćemo vidjeti tek kasno na večer. Biće ovdje u NATO savezu i sastanak zemalja G7, najbogatijih liberalnih demokracija, to su uglavnom članice NATO saveza, ali i Japana. Sve ove samite prati i ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski i vrši priličan pritisak na zapadne lidere, poručivši da će se danas vidjeti tko je prijatelj, tko partner, a tko ih je izdao za novac. Puno ti hvala, Marine, na ovim informacijama. Bila je to Marina Barukčić, uživo iz Brisela.